Lijepi pozdrav svim ljudima dobre volje, svima vama koji gledate ovaj video. Od kraja lipnja pa do sredine listopada ove 2021. godine ovdje u Sidniju bili smo u lockdownu, pa sam to vrijeme odlučio napraviti nove jaslice za ovu crkvu Svetog Nikole Tavelića u St. John's Parku. U ovom videu htio bih ukratko progovoriti nešto o samim jaslicama, što se sve na njima može naći, ali isto tako i općenito o jaslicama, povijesti jaslica i zašto su jaslice postale neizostavan detalj božićnog vremena svakog kršćanskog doma i svake crkve. Otiđimo najprije u davnu 1223. godinu u mjesto Grečo, koje se nalazi 100 km od Rima, gdje je sveti Franjo Asiški napravio prve jaslice. To su bile žive jaslice s pravim ljudima, s pravim životinjama, a kako evo i sam svjedoči, kaže da je to htio napraviti kako bi svojim tjelesnim očima mogao dočarati tu neizmjernu Božju ljubav, Boga koji s nebeskih prijestolja silazi i dolazi među nas ljude da bi nam posvjedočio svoju ljubav. U srednjem vijeku Isusa se najčešće prikazivalo kao kralja koji sjedi na svom prijestolju, kojemu se samo treba diviti i klanjati, kojega se čak treba i bojati. Dakle, Isus Krist koji je bio dalek malenome čovjeku, Isus Krist kojim su se možda mogli poistovjećivati kraljevi, aristokracija, plemstvo, ali ne i mali siromašni čovjek. Sveti Franjo Asiški, kao čovjek evanđelja, a i kao onaj koji je bio blizak malenome čovjeku, upravo evo tim događajem u Greču želi ponovno, rekli bismo, oživiti Isusa evanđelja, oživiti onoga Isusa koji je pristupačan, koji dolazi svima, koji se dade naći, koji je blizak čovjeku, osobito onom malom čovjeku. Danas se u Greču nalazi prekrasno Franjevačko svetište u kojem je stalna postava, stalna izložba, jaslica iz čitavog svijeta. Tako da se evo tamo mogu pronaći jaslice u kojem je sveta obitelj odjevena u narodnu nošnju nekoga kraja ili pak jaslice koje su u potpunosti izrađene samo od zavarenih šarafa i matica. A sada nešto više o samim jaslicama koje su ovdje iza mene. Htio bih reći evo koja je bila ideja, koji je cilj ovih jaslica, ali isto tako i što se sve na njima može naći. Htio sam da ove jaslice progovaraju konkretnom čovjeku, vjerniku, Hrvatu, katoliku koji živi daleko od svoje domovine, koji je ovdje u Australiji našao svoj novi dom, tako da se ove jaslice sastoje od tri geografske cjeline. Tu je domovina Hrvatska, tu je nova domovina Australija, ali isto tako i neizostavan dio svakih jaslica, domovina gospodina Isusa Krista, sveta zemlja. Hrvatska se sastoji od tri regije, to je priobalni dio, zatim ravnica i brdoviti planinski dio. Australija se isto tako sastoji od nekoliko dijelova. Najveći dio stanovništva živi u priobalnom dijelu uz ocean, tako da možemo evo naći tipične pješčane plaže, zatim jedan tipični priobalni gradić, onda jedno tipično predgrađe kao što je St. John's Park gdje se nalazi i naša crkva Svetog Nikole Tavelića. Zatim imamo Sydney i poznatu sidnijsku operu, ali najveći dio australskog kontinenta zauzima onaj središnji dio pustinja gdje dominira prirodna znamenitost kamen Ayers Rock ili kako ga naziva domaće stanovništvo Uluru. Domovina Isusa Krista sastoji se od dva dijela, tu je Jeruzalem s Jeruzalemskim hramom i Betlehem, mjesto rođenja Isusa Krista.
Sveti Franjo Asiški za svoje jaslice nije koristio kipove, nego prave ljude i prave životinje. To su dakle bile žive jaslice, jaslice u pokretu. Pa sam i ja odlučio u ove jaslice ugraditi pokretne dijelove. Tako u predjelu Hrvatske imamo vlak u pokretu, u predjelu Australije automobile i brodove u pokretu, a u Svetoj zemlji ljude koji šeću trgom i obrtnike koji su u pokretu. Imamo kovača koji kuje, postolara koji popravlja cipele i pekara koji peče kruh. Ovim jaslicama htio sam prenijeti jednu teološku poruku. Ono što se može na prvu primijetiti jest da sama štalica, to jest mjesto rođenja Isusa Krista, nije u samom središtu ove kompozicije, nego je malo po strani. Štoviše, ako se želi vidjeti novorođenoga kralja gdje leži povijen u jaslama, potrebno je i sagnuti se. Takav stav tijela poziva nas i da sagnemo svoje srce, odnosno da se ponizimo. Jedino tako možemo prepoznati Boga u svome životu, jer On je kao takav došao k nama, ponizan, silazi s nebeskih prijestolja i rađa se kao maleno djetešce. A sama scena rođenja Isusa Krista nije u sredini ove čitave kompozicije, čime se već nagovješta kakav će Isus biti kralj, ne onaj koji boravi u kraljevskim palačama i središtima moći ovoga svijeta, nego u srcu skromnoga i poniznog čovjeka, čovjeka koji je uvijek na marginama društva, čovjeka koji u čistoći duha može prepoznati Boga u malenom, bespomoćnom djetetu koje će promijeniti tok povijesti i uspostaviti kraljevstvo kojem neće biti kraja. U nastavku ovog videa pogledajte kako je tekla izrada ovih jaslica. Thank you.
Nadam se da ste uživali u ovom videu. Ako vas put nanese u našu crkvu Svetog Nikole Tavelića u Senjons Parku u božićno vrijeme, svakako odite u crkvu i pogledajte uživo ove jaslice. Ako ne, imate na našoj web stranici detaljnije slike, detaljniji opis ovih jaslica. Na kraju svima vam želim sretan i blagoslovljen Božić. Neka mir Gospodina našega Isusa Krista, koji nam je donio svojim porođenjem, zaživi u svima vama, da taj mir dijelite jedni drugima.